A još da samo kažem, dakle, on u odnosu na, u odnosu na to, dakle, na stranku formalno u SDP nije član, a vjerujem da je u, da će u odlučivanju o onim ustavnim pitanjima o kojima bude odlučio i dalje odlučivati kao socijaldemokrata, jer možete izaći stranka, ali socijaldemokracija vam je nekakvo ovaj nekakvo eh, opredjeljenje. Veganu. Naravno, poštujući zakone onoliko koliko, koliko treba. Dakle, sud, sudac mora apsolutno poštovati zakone i, ovaj, i odlučivati na temelju savjesti. I Još bih spomenuo jednu istaknutu vašu članicu koja je zadnje vrijeme, možeš mi ti reći šta učeš, ali djeluje mi jako nezadovoljno gospođa Željka Antunović. Istaknuta članica je bila meni najbolja šefica koju sam imao u radu u Ministarstvu obrane i ne mislim da je njezino nezadovoljstvo nešto veće ili manje nego šta je, nazovimo to, nezadovoljstvo ostalih članova. Dakle, ništa nije savršeno, a naravno, ona jednostavno ima malo više hrabrosti nešto reći, što je u ostalom... Znate, puno žena, puno dobro. žena je u vrhu stranke. U najviše, najviše u svih, od svih hrvatskih stranaka. I ovi je sam nešto čita, gleda da su najukusnije odjevene vaše SDP-uke. Okay. Ja, ja to baš ne razumijem. Rekli ste puno... mi da sam mlad, ja ne modni mačak, pa se neću. Dobro, ovi... Odmorit ćemo se, se drugi reklamni blok, nakon toga završim korat od ure večerašnje emisije u kojoj je naš gost, e, mladi brašanin, istaknuti član SDP-a, saborski zastupnik, profesor matematike, informatike, košarkaški sudac, zanesenjak, zaduljenik u košarku i Dalmaciju, Arsenbauk. Završni treći dil već ja sam broj 170, gost SDP-ovac, saborski zastupnik Arsen Bauk. E, ti si, kako se zove, podpredsjednik mandatno, MIPA. Mandatno-imunitetnog Mandat... povjerenstva. E, e, MIPA, MIPA. Mit. Kako vam je pobija glavaš? A pustili ga. Kako? A tako što na početku mandata, kada je državno odvjetništvo predložilo pritvor, HDZ nije glasa za to i onda je on bio slobodan i kad dva dana prije presude otišlo u Bosnu i Hercegovinu. Znači, kriv je HDZ, šta je Absolutno. on pobiga? Neko će reći da je zaslužan HDZ, šta je on pobiga? A dobro, eto je te zasluge. E, e, napasi Dinamovu himu. Si luči ovih, ubićete gori Bad Blue Boys i ćete... Ne vjerujem. <laughs> e, je, rekazi da se izbazi oni dio šta je mačom, kolcem. ognjem, Lansen vatrom... lancen i bokserom u glavu. Kako? Kolcen, lancen i bokserom u glavu. To se tija da se makne iz himu. Apsolutno. Him. A od je ta himna? 90 godina. E, pa će Činim sad nakon 20 godina ići nekom i sad te riči. Pa znate šta, ovoga, neke stvari se također rade nakon 20 godina jer se tada nije smatrao da su primjerene. Dakle, tada se u stvari, ovaj, ako se dobro sjećam, ta himna je nastala u stvari iz otpora tadašnjem predsjedniku koji je u stvari Dinamo nazvao Haški građanski pa onda Kroacija. Je. I tada je ovoga, skandiranje Dinamo Dinamo bilo jedno od skandiranja koje je u stvari išlo dosta na živce bivšem predsjedniku Tuđmanu i naravno tada, tada se to baš da, dakle tada je to bio, da tako kažem prioritet danas kad imamo relativno normalnu i demokratsku državu mislim da je taj tekst neprimjeren da uopće no, nema nikakve logike da se tamo nalazi i mislim da pjesma nije pogodna za puštanje na javnim radio stanicama i da bi urednike tih stanica trebalo prekršeno prijaviti ukoliko to pošto. Opala, ali rekaj da nimaš ništa kontra, ni Dinama, ni, to, ni Bad Blue Boysa, ni Pips ne. Chips videoklips, Protiv ništa. huligana imam, protiv Bad Blue Boysa i Pips Chipsa i svih ostalih e, nemam ništa protiv, ni, naravno želim Dinamo da pobjedi danas protiv Temišvara. Da, ovi... Da, to, to je želja, zašto ne? Ovi... Reci mi jednu stvar, e, crtani filmovi na hrvatskoj televiziji. Tu si diga glas i rekao si jednu rečenicu, ja nisam zna jer sam malo starija za srtane filmove. Ja sam, ne gledam, osim Gustava, šta mi je kolega po frizuri, Dobre, ta, to, ne gleda to, to nikoga. To, to nije bilo, tamo nije bilo teksta, bilo na mađarskom, Znam da kraj, ono piše VG. VG, VG, i ona svećemo. kako se zove la ne, a je, ona mi je bila draga, Tijana si da su u filmovima na hrvatskoj televiziji svi pozitivci da govore kajkavski naređen dijalekton, a da svi negativci govore Čakavici, čakavici. odnosno da su svi pozitivci zagrepčani i svi negativci dalmatinci dobro nisam baš sve ali bilo je, bilo je takvih slučajeva ne samo pozitivaca i negativaca nego se ponekad znalo ismijavati dakle za neke koji bi bili likovi od otprilike dakle se koristio taj naš, naš naglasak Ovaj, i obratno za one nježne i tako dalje se moglo čuti da priča kaj i tako dalje. I ne samo na tome, dakle na crtanim filmovima, nego na reklamama i na dječjim emisijama mi je neprihvatljivo, dakle posebno na dječjim emisijama mi je neprihvatljivo da na nacionalnoj televiziji koja ima koncesiju za cijelu državu se koriste lokalizmi, jer naravno djeca trebaju učiti hrvatski jezik u tim, u tim godinama. I nesumnjivo je da je rečenica oga kupio sam bonka, idem na ročka sa apsolutno neprimjerenom dječjoj emisiji na nacionalnoj televiziji. I to me niko ne može uvjeriti. Kao što naravno vjerujem da su riječi poput Lancun, Timun, Šufit i Žmul također ne moraju, ne moraju djeca u, u ostatku Hrvatske gdje se tako ne govori to znati. Na lokalnoj televiziji mi je prihvatljivo i naravno u emisijama koje nisu dječje ukoliko postoji umjetničko opravdanje da se nekoga ne, ne, nečim ovoga takvim prikaže. Jesi to rekao tri E, rekao sam u Saboru na raspravi o e, izvješću Vijeća za, za elektroničke medije. Pa što primijeti, Pa nešto šta čovjeka smijeta primijetiti. A šta mislim, gledaš te dičije emisije, što? Čujem. Jednu sam reklamu recimo čuo na radiju. Ima ovoga na televiziji ponekad pogledam dakle naravno da ne, ne sjedim sada pred televizijom i čekam crtiš da bi to vidio nego jednostavno se slučajno dogodi recimo meni je potpuno neprihvatljiva reklama za hrvatske, koje hrvatske šume upozoravaju na primjer na opasnost od požara gdje jedna žena baci cigaretu i sada naravno se stereotipno to kaže žene su te koje pale jer one bacaju cigaretu jer su one se znaju zaboraviti i tako dalje onda su mogli snimiti reklamu di to muškarac radi također mi je neprihvatljiva i reklama za digitalne prijemnike kada Filip Radoš grumi vlaja koji u stvari se diže na krov i, i ovoga i, i pada i naravno samo tamo je tako zaostalo da oni sad moraju tako raditi. Može biti, može biti, je li to malo paranoja? Pa nije, mislim da trebamo poštovati, da trebamo... A šta da dakle, stavi nekog ne. mornarsku majku? Mislim, ne mislim nekoga... da, da, da tu svaki ima pravo da, se, da ga nacionalna televizija koju svi plaćamo, da se ne osjeća diskriminiran. A ne vjerujem da je diskriminacija što ovi se popeja na krov. A dobro, hajte. Ja, ja ne vjerujem, ali sad nema veze. Kako je u Saboru, recimo? Ono, postim, sad ima bude neka pauza, pa idete na obid, ne pita šta idete, nego li se vi, je li se vi nađete, vakar dalmatinci, bez obzira s koji ste sranke, ili se skupite, ili komentirate kako je dugi učer, ostaje ili komentirate nešto, ili ste baš ono strogo stranački, stranački kružoci i izvan sabornice Nismo tako strogo, Ovaj naravno, Sabor ima svoja pravila poslovnička koju se treba držati, tu i tamo ih se ne držimo, ali zato opet nađemo neko opravdanje zašto to tako napravimo. Što se tiče dakle, života izvan sabornice, mislim da se družimo u mjeri u kojoj to želimo, dakle s nekim kolegama, zastupnicima i kolegicama se možeš, možeš od više tema pričati, sa nekima možeš o manje tema pričati, naravno. Ali se mišate... Hoćeš li ti nekoga HDZ-u iz Plita gori još komentirat kako je Duk tu kad 2.0? i 2 Da, ali draže mi je onda s hdz iz Zagreba koji je već Hajduk tu <laughs> 2.0. <laughs> da HDZ izmisli nešto, pa da svaki građani Hrvatske dobije tonu zlata i da dobije milijardu dolara i da svak bude sritan sa kućom, da svak ima stan, posal, bil je SDP glasa za takvi prijedlog? Odnosno obratno, Dobro, da ste, onda bi ste, ja pita... ste nabrojali nije baš lako zamislivo. E, ali, bre, A bili onda ovaj... glasali. Ne, ne, ovako. Dakle, kad pogledate, evo imate na saborskim stranicama dnevne redove svih sjednica i rezultate glasanja. Za 70-80% zakona donose se jednoglasno... A koji je to zakon? Sa jedan do dva Zakon da sunce izlazi na Mosoru, a pada na europski Evropski i većina europskih zakona i oni zakoni, dakle, koji jednostavno gdje se vidi da nešto ne valja, pa onda se konsenzusom dogovori da to treba promijeniti. Ili vlada, vlada za promjenu predloži nešto na šta nema nekih velikih primjedbi. I doista 70% takvih zakona, u stvari 70% svakog broja zakona se donese jednoglasno. Osim ako nekome krivo ne pretisne onaj botun za glasanje. A ovi drugi zakone gdje se razlikujemo čine otprilike 30% zakona. To su neki, recimo, malo bitniji i temeljem tih nesuglasica ili temeljem tih razlika mi se borimo za naklonost građana. Razumijte. To su u jednom ali dijelu svijeta. Ali postoje neki saborski zaslovnici koji su uvijek javljaju. Tema... Ne, ne baš skoro uvijek, ali na Evo, Kain broju. Damir uvijek javlje. Pa on se javlja u ime kluba, dosta često to je istina. Ne javlja se baš na svaki zakon, ali svaki zakon mu završi, svaka rasprava mu završi na partizanima, u ljaniku i tome da istra daje više, da joj se vraća manje. Staziš vaš, nije daleko od Kaina. Nenad je se zastupnik ovi. kojega ja jako volim poslušati. Je, ok. I veliki broj naših glasača i veliki broj glasača suprotnih, suprotne, suprotne strane. Dakle, on je izgradio svoj stil. Vi od 153 zastupnika, vi ste spomenuli Kaina i njega. Prema tome, očito je da, da, tu, da tu nešto postoji. Da, volim ga slušati ono, kad priča ponekad ostanem u sabornici samo da bi čuo šta, šta će reći. E, pitanje, kako ti je... Ka...